hronika Zagrebačke županije. Dobar dan u još jednoj kronici Zagrebačke županije, evo što smo pripremili za danas. Sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije nakon prekida zakazana za srijedu 27. prosinca. Obilježena je 130. obljetnica strukovnog školstva u Samoboru, svečanosti je prisustvovao i gospodarstvenik godine i nekadašnji đak škole Mate Rimac. Dodijeljene stipendije Zagrebačke županije, župan Stjepan Kožić potpisao je ugovore o stipendiranju za školsku godinu 2017-2018 s 50 novih stipendista. Hrvatska gospodarska komora Zagreb dodijelila plakete Zlatna kuna za uspješno poslovanje u 2016. Kronika Zagrebačke županije. Sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije, koja je u četvrtak započela s radom, prekinuta je nakon aktualnog sata, a nastavak sjednice zakazan je za srijedu 27. prosinca. Sjednica je prekinuta na zahtjev HDZ-a, HSU-a, HSLS-a i Bandić Milan 365 Stranke rada i solidarnosti. Opširno sa 29 točaka Županijske skupštine naprosto nalaže da mi tu sjednicu pomaknemo. Prekidu sjednice prethodila je nadopuna dnevnog reda po žurnom postupku koju su zatražili također HDZ, HSU, HSLS i Bandić Milan 365, a kojom se traži razrješenje dosadašnjeg predsjednika i potpredsjednika Županijske skupštine te razrješenje pojedinih članova Odbora za statut, poslovnika i propise, Odbora za financije i proračun, Odbora za izbor i imenovanja te mandatnog povjerenstva Županijske skupštine Zagrebačke županije i imenovanje novih. Nadopuna dnevnog reda prihvaćena je s 26 glasova za te 25 protiv. Imaju potpise, ali iz nekog razloga, ja zaista ne mogu špekulirati iz kojih, oni to danas nisu htjeli pokazati. Vidjeli ste da je prekid sjednice tražen i izglasan prije izglasavanja nepovjerenja predsjedniku skupštine. Očigledno su tu neki mutni poslovi, kao što smo i govorili. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić izrazio je žaljenje što proračun za 2018. godinu, koji je bio na dnevnom redu, nije donesen, te je naglasio kako je donošenje ovog strateškog dokumenta iznimno bitno, kako bi se nastavili pozitivni gospodarski trendovi u županiji, no da proračun nije u toj mjeri sporan. Sporne su očito neke druge stvari koje nisu rezultat izbora koji su bili u svibnju ove godine, nego rezultat nekih drugih viđenja, mišljenja, očito pojedinaca koji stalno se kunu neku većinu, ali očito ta većina i nije većina, jer da je bila, danas bi se dogodile neke druge stvari na Županijskoj skupštini, a ne ovo da je HDZ sam zatražio prekid Županijske skupštine. Kronika Zagrebačke županije. Prije 130 godina u Samoboru je s radom počela Šegrdska škola. Danas u njoj se 437 učenika školuje u 4 sektora: elektronici, strojarstvu, osobnim uslugama te prometu i logistici, odnosno za 9 zanimanja. Nismo ustanova koja je sama sebi svrha, nego uvodimo obrazovanje za deficitarna zanimanja, povlačimo sredstva iz EU fondova i stvaramo nove kurikulume, poput pametnih kuća, kaže ravnatelj škole Davor Škiljan. Pred 2 godine, ali zajedno sa 3 još škole u našoj okolini, napravili smo kurikulum aditivne tehnologije. Možda to sad zvuči malo neobično, ali to radi se o 3D printerima. I upravo na 3D printeru isprintana je ova naša znanstvena podmornica koja je to ove godine dobila zlatnu medalju na sajmu inovacije u Nürnbergu. Mladim inovatorima koji su nakon zlata iz Nürnberga priznanje za svoj rad, srebrnu medalju osvojili na sajmu inovacija u Južnoj Koreji, čestitao je župan Stjepan Kožić. Čestitao je nastavnicima ove škole, koji s djecom, rekao je, ne rade samo u okvirima kurikuluma, nego i daleko više, prepoznajući učenike koji imaju potencijale. Trebamo zahvaliti nastavnicima, posebno i onima koji su vodili ovu školu, na način da su jednostavno posložili svoj kurikulum, na način da iz te škole su izlazila djeca koja su znala što kasnije treba raditi, ali posebno treba naglasiti to da su nastavnici prepoznali nadarene, da su prepoznali inovatore. Rekao je, posebno naglasivši da je Zagrebačka županija prema indeksu razvijenosti nedavno ušla u četvrtu najrazvijeniju kategoriju, te da značajna sredstva ulože kroz odjel za prosvjetu, kulturu, sport i tehničku kulturu, čak preko 40% proračuna. Svečanosti u srednjoj strukovnoj školi prisustvovao je i po izboru večernjeg lista gospodarstvenik godine i njezin nekadašnji đak Mate Rimac. Ako se može bilo čim baviti uz školu, pokušati doma nešto napraviti ili evo, recimo u školi u Samoboru uz profesora Vlajnića, on sigurno može uputiti na prave stvari itd. Jer onda možeš se, to što se uči u školi,
direktno primijeniti i puno dalje još doći i stvoriti neko konkretno znanje, a ne samo na papiru. To je ono što fali našim školama, fali praktične nastave. Rimčevu je inovativnost prije 10 godina prepoznao profesor Vlajinić, nakon čega je njegov put postao povijest. Svečanost je završila otvorenjem punionice za električne automobile, prve takve punionice u RH u sklopu neke škole. Kronika Zagrebačke županije. Župan Stjepan Kožić potpisao je ugovore o stipendiranju za tekuću školsku godinu s 50 novih stipendista. Stipendije u iznosu od 500 kuna mjesečno dobilo je 30 učenika, dok je 20 studenata dobilo stipendije u iznosu od 1000 kuna. Stipendiju nastavlja primati i 56 učenika te 57 studenata, što znači da će stipendiju u ovoj godini primati ukupno 163 stipendista. Za tu svrhu, županija je osigurala 2 milijuna i 350 tisuća kuna. S tim da moramo reći da imamo još i 28 jednokratnih stipendija, 16 stipendija za studente i ostalo 12 za učenike, to je 3 odnosno 5 tisuća kuna, 5 za studente, a 3 za učenike. Evo, rekao bih da je to nešto što će sigurno biti pomoć roditeljima, ali i samim studentima, i mislim da ovim gospodarskim vremenima je to sigurno i značajni iznos. Među stipendistima je studentica Filozofskog fakulteta Jelena Šekrst. Nama ova stipendija zaista puno znači, svima nama i studentima i učenicima, tako i našim obiteljima, jer naravno uvijek svaka kuna dobro dođe, ali ne samo to, dakle osim tog novčanog smisla, naravno da nam znači i kao jedna potpora u našem daljnjem obrazovanju, da uvijek budemo u njemu najbolji što možemo. Kronika Zagrebačke županije. Hrvatska gospodarska komora Zagreb svečano je dodijelila plakete Zlatna kuna za uspješno poslovanje u 2016. Dodijeljeno je 6 nagrada u 3 kategorije, kaže predsjednik komore Zagreb Zlatan Frelih. Sa područja grada Zagreba u kategoriji velikih tvrtki nagradu je dobila Končar distributivni specijalni transformator i DD tvrtka. U kategoriji velikih trgovačkih društava sa područja Zagrebačke županije po treći put je nagrada otišla u ruke Hrvatske kontrole zračne plovidbe. U kategoriji srednje velike trgovačke društava s plaketu Zlatnu kunu komore Zagreba je dobila tvrtka Tim Kabel, a u kategoriji tih istih srednjih velikih sa područja županije plakete otišla u ruke tvrtke Drvo proizvod DD iz Jastrebarskog. Dodijeljene su plakete i u kategoriji malih poduzeća. Područja Zagreba plaketu je dobila tvrtka Adoro, a sa područja Zagrebačke županije tvrtka Radman Grupa DO iz Svete Nedelje. Također smo dali priznanja za dugogodišnje poslovanje i to Franku Zagreb DD za 125. obljetnicu poslovanja, kao i tvrtki Metal Produkt koja je slavila 50. godišnjicu svog uspješnog poslovanja. Kronika Zagrebačke županije. Ostanite uz nas, za nekoliko trenutaka stiže još atraktivnih tema. Thank you.
Zagrebačke županije. Dobar vam dan, slušate Kroniku Zagrebačke županije. U nastavku donosimo mnoštvo novosti. U Samoboru dodijeljene nagrade tehničke kulture Rudolf Perešin za 2016. godinu ljudima koji su dali doprinos razvitku i probitku tehničke kulture. Srednja glazbena škola u Samoboru Ferdo Livadić primila je nagradu za najuspješniju glazbenu školu u Hrvatskoj. Održan stručni skup Nove droge. Kronika Zagrebačke županije. Na svečanosti u Samoboru dodijeljene su nagrade tehničke kulture Rudolf Perešin za 2016. godinu ljudima koji su dali doprinos razvitku i probitku tehničke kulture. Biserka Kovlić, umirovljena dugogodišnja nastavnica fizike i tehničke kulture, dobitnica je županijske nagrade tehničke kulture Rudolf Perešin za životno djelo, dok su godišnje nagrade primili Stela Hartman, članica fotokino-video kluba Zaprešić, Neven Topolnjak, član Društva pedagoga tehničke kulture i informatike Velika Gorica, Marko Lohert, član robotičko-informatičkog kluba Križ, Marko Miroslav Bača, inovator, učenik srednje škole Dugo Selo i Roko Bekavac, učenik osnovne škole Đure Deželića iz Ivanić grada, sudionik svjetskoga robotičkog prvenstva. Tehničke kulture u školi ima ovoga jako malo, to je jedan sat ili svaki drugi tjedan imamo dva sata. A tehnika je sve danas, gdje god se okreneš, sve je tehničko okruženje. Rekla je Biserka Kolić, umirovljena dugogodišnja nastavnica u osnovnoj školi Velika Mlaka, članica velikogoričke udruge Turteh, koja je godišnju nagradu Rudolfa Perešina dobila u 2008. godini. Iako ima mnogo volonterskog rada, najveća je zadovoljština. Kad se djeca, učenice mogu upisati lijepo u srednju tehničku školu i onda da ovi učitelji vide tamo, to jest profesori, kako oni imaju predznanje, a se ipak s njima više radilo. Nagrade su dobitnicima uručili zamjenik župana Hrvoje Frankić i Ivančica Prugovečki iz Upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, sport i tehničku kulturu Zagrebačke županije. Prije dodjele nagrada održana je godišnja skupština Zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije, na kojoj se uz ostalo razgovaralo o planovima za 2018. godinu. Predsjednik zajednice Ivan Blaj Inić rekao je među ostalim da su nagrade otišle u prave ruke, te naglasio kako nagrađani i drugi entuzijasti kompenziraju nedostatak tehničke kulture u školama preko klubova i zajednica tehničke kulture. I na taj način evo usmjeravamo velik broj djece i mladeži u tehnička zanimanja, tako da im tehnička zanimanja postanu buduća zanimanja, da završe kao tehničari, kasnije velik broj njih završavaju kao inženjeri. Rekao je Vlajnić, predsjednik zajednice, najavivši da će međužupanijska izložba inovacija u Ivanić gradu prerasti u 2018. godini u državnu izložbu. Kronika Zagrebačke županije. Srednja glazbena škola u Samoboru Ferdo Livadić prema ocjeni Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga primila je nagradu za najuspješniju glazbenu školu u Hrvatskoj. To je nagrada svima za dugogodišnji rad, trud, strpljivo kreiranje i ostvarivanje zadanih ciljeva, rekla je ravnateljica škole Zdenka Merčep. Da, i iznimno smo radosni i ponosni što je, smo evo prepoznati kao škola sa puno truda, uspjeha, pa mogu slobodno reći kontinuirano i u zadnjih 10 godina. Prema tome veseli smo svi, kako ja, tako cijeli kolektiv, svakako naši učenici i roditelji. Rekla je Merčep, koja je prema Hrvatskom društvu glazbenih i plesnih pedagoga nagrađena u kategoriji godišnje nagrade profesorima. Među prijašnjim dobitnicima iste nagrade kroz povijest škole čak su tri profesora ove glazbene škole. Kriteriji izvrsnosti, dugogodišnji rad i prezentacija glazbe neki su kriteriji prema kojim su se škole vrednovale, rekao je Frano Matušić, predsjednik Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga. Sve ono što se događalo u proteklim desetljećima kroz dobivanje mnogobrojnih nagrada na natjecanjima, kroz činjenicu da su mnogi učenici upisali akademiju upravo sa te škole i da su doprinijeli razvoju glazbenog školstva, sasvim sigurno da je to bio jedan od
glavnih kriterija. Te dodao da je škola u Samoboru značajna u razvoju glazbenog školstva, no i kulturi grada Samobora, Zagrebačke županije i cijele zemlje, prezentirajući hrvatsku kulturu i izvan Hrvatske. Zamjenik župana Hrvoje Frankić rekao je kako nagrada Samoborskoj glazbenoj školi može biti samo poticaj za budući kvalitetni rad. Mi smo iznimno ponosni na to. To je, kako bi rekao, jedna nagrada, odnosno jedna medalja za dugi niz godina rada, znači kako ravnateljice te škole, ali tako i svih profesora, pa naravno i onih najmlađih koji su svojim rezultatom, svojim zalaganjem postigli, doveli do toga da se dobije jedna ovakva prestižna nagrada. Kronika Zagrebačke županije. O pojavnosti novih droga, sve prisutnijih na tržištu i u našoj zemlji, govorilo se na stručnom skupu Nove droge, kojega je Povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe droga Zagrebačke županije u suradnji sa Županijskim zavodom za javno zdravstvo organiziralo u Svetoj nedelji u sklopu obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti. Predavači su bili i kriminalistica Lidija Vugrinec, savjetnica u Vladinom uredu za suzbijanje zlouporabe opojnih droga, i Tvrtko Pervan, voditelj službe za javno zdravstvo, mentalno zdravlje i prevenciju ovisnosti Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije. Nove psihoaktivne tvari sintetiziraju se u prašak ili tekućinu, te se pakiraju kao legal highs, istraživačke kemikalije ili dodaci prehrani. Cilj skupa bio je ukazati da je pojavnost novih droga u porastu. Da je u zemljama okruženja već u zabrinjavajućem procentu, kod nas 3, 5, 8%, naročito među mladom populacijom, i da se dogovorimo kako ćemo javno zdravstveno nastupiti. Rekao je Pervan i dodao da je prevencija najuspješniji model u ovoj borbi. Opasnost je iduća. Nove droge se prodaju pod imenima starih droga ili se prodaju bezimeno ili, kao što sami znate, u smart shopovima ili putem interneta se prodaju kao netoksične, nevažne supstance, osvježivači zraka, gnojivo za bilje, bilo što slično. Predoziranje novim drogama gotovo i ne postoji, jer često dolazi do intoksikacije i smrti. Naime, kod sintetičkih droga nitko ne zna koje količine su smrtonosne, napominje Pervan. U ime Zagrebačke županije skupu je prisustvovala zamjenica župana Nadica Žužek. To je doprinos, dakle, Županijskog povjerenstva za zaštitu i sprječavanje od ovisnosti. Tome da se, dakle, taj problem na terenu popularizira i da svi postanemo svjesni činjenice i da na području Zagrebačke županije, dakle ne u broju u kojem je to u gradu Zagrebu, ali i na području naše županije, postoje ljudi koji imaju problem sa ovisnošću od droga. Kronika Zagrebačke županije. U novoj sportskoj dvorani osnovne škole Ante Kovačića u Mariji Gorici održao se 8. božićni sajam. Goste je dočekao bogat kulturno-umjetnički program i gastronomske delicije s 22 izlagača, što iz Marije Gorice i okolnih općina Zaprešićkog kraja, no i susjedne Slovenije. O svemu više načelnica općine Marica Jančić. Prvi puta da nismo imali nijedan proizvod da je kupio. Sve to bilo napravljeno na domaći i ručni. Rast. Posjetitelja je bilo puno više nego lani, rekla je načelnica Jančić. U ime Zagrebačke županije na sajmu je sudjelovao zamjenik župana Hrvoje Frankić, koji je rekao da ovakvi sajmovi čuvaju tradiciju i mala obiteljska gospodarstva, te turistički promoviraju Zagrebačku županiju. Kronika Zagrebačke županije. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić na kraju još jedne kalendarske godine rekao je da je bila uspješna, kvalitetna i dobra, o čemu svjedoče i brojke. Naime, prema Državnom zavodu za statistiku, od 2011. do 2016. Zagrebačka županija imala je najveći rast zapošljavanja od 10,3%, što je najviše u Republici Hrvatskoj. Također, Ministarstvo regionalnog razvoja početkom prosinca objavilo je indeks razvijenosti županija, prema kojem je Zagrebačka županija ušla u četvrtu najrazvijenosti skupinu nakon Istarske i Dubrovačko-neretvanske županije. Župan je svim žiteljima županije uputio čestitku uoči nadolazećih blagdana. Dragi žitelji Zagrebačke županije, dolazi nam Božić koji želim da provedete sa svojim obiteljima i svojim najmilijima. Želim također da vam blagdansko vrijeme donese mir, zdravlje, veselje i puno Božjeg blagoslova. Također želim da u novoj godini vam bude puno sreće i zdravlja, ali u ime Zagrebačke županije i svoje osobno ime želim vam čestit i blagoslovim Božić. I bilo je to sve za danas u Kronici Zagrebačke županije. Budite s nama i idućeg petka. Vijesti je pripremila i emisiju uredila Martina Bušić, pročitala Ksenija Schmidbauer, tonski realizirao Saša Frković. Emisija je realizirana u suradnji sa Zagrebačkom županijom. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav!
Dugo Selo, Ivanić Grad, Jastrebarsko, Samobor, Sveta Nedelja, Sveti Ivan Zelina, Velika Gorica, Vrbovec i Zaprešić. Kronika Zagrebačke županije.